S područja svih 6 lokalnih samouprava u okviru Županije 10 na javni poziv Ministarstva poljoprivrede pristiglo je 47 prijava, od kojih su 33 bile ispravne. Potpisivanje ugovora s njihovim podnositeljima upriličeno je u sjedištu vlade u Livnu, koja je za tu namjenu izdvojila 50.000 maraka. Ovo je jedna mjera gdje pored redovitih sredstava koje poljoprivrednici dobivaju, na primjer, proizvode mlijeko, znači dobije poticaj za mlijeko. Ovdje su imali priliku da, na primjer, kupe neki stroj, da li kosilica, da, na primjer, traktor, odnosno da dobiju dio sredstava od nas kako bi bila lakša ta kupnja. Premda je riječ o relativno malim sredstvima, budući da maksimalan iznos po aplikantu nije mogao preći 5.000 maraka, poljoprivrednici ipak pozdravljaju ovaj potez županijske vlasti. Da su na ovaj način po prvi puta, čini mi se, pokrili sva područja i pčelarstvo, i stočarstvo, i ratarstvo, tako da ovaj program, sredstva nisu možda dovoljna svima, ali je jako, jako dobar. Bez kantona, federacije, Republike Srpske, mi poljoprivrednici ne bi mogli opstati. Stalo su kvarovi, stalo su veterinari. Recimo, mi u Drvaru imamo problem što mi nemamo veterinara. Na osnovu svih tih troškova mi imamo još dodatne troškove prevoza koje svaki veterinar mora naplatiti. Dogodne pretpostavljam da ćemo imati otprilike 20 do 30% sufinanciranja, odnosno što bi nazvali, na primjer, kapitalne investicije. A jedan od primarnih ciljeva je obnova poprilično zastarjele mehanizacije. Pravo prijave imale su sve pravne i fizičke osobe sa područja Županije 10 kojima je glavna djelatnost poljoprivreda i čije su aktivnosti vezane za poboljšanje uvjeta života na poljoprivrednom gospodarstvu u ruralnim područjima, a upisani su u registar poljoprivrednih gospodarstava.